razne ruže, cvijeće, ukrasno bilje i ukrasno drveće sastavni su dio svakog dvorišta, jer svi mi volimo ponekad da uživamo u ljepoti prirode. Isto to nastojimo i u kućama, odnosno stanovima, da boravišni prostor učinimo što ugodnijim. Jedna od vrlo popularnih biljki je takozvano drvo novca. Ono je poznato pod brojnim nazivima. To je najčešći, ali ga zovu i dolar drvo, parac, žad drvo, drvo prijateljstva i slično. Njegovi listovi su jako mesnati i oni su u principu puni vode. Međutim, to je biljka koja ne traži pretjerano puno zalivanja. Ima vrlo mali korijen i sadimo je u treset sa malo pijeska i poželjno je uvijek dodati malo krtičnjaka, jer u krtičnjacima uvijek ima gline, a glina čuva vodu. U principu se zaliva svakih 15 dana i to nakon što se zemlja u potpunosti isuši. Jer previše vlage može dovesti do otpadanja listova i do truljenja korijena. Također, ako ga držimo u potpunoj tami, ovi njegovi tamno zeleni listovi postanu crveni. A ako ga zalivamo previše, listovi postaju smeđi i otpadaju. Drvo novca odlično podnosi orezivanje i to radimo uglavnom u proljeće. U toku zime zna se desiti da puno ovih listova otpadne, a lijepa krošnja se upravo formira orezivanjem. Ona se može zalivati i sipanjem vode u ovaj tanjirić i tu voda dovoljna da stoji 24 sata. Biljka će u tom periodu uzeti onoliko vode koliko nam joj je potrebno i tada jednostavno izvadimo sa tanjirić i prospimo višak vode. Ako zalivamo odozgo, također voda koja prođe u tanjirić treba se prosuti jer nije potrebna. Za ovo drvo vezana su mnoga predanja. U stvari više su to legende. Naime, smatra se da je dovoljno u kući imati ovo drvo i da ono donosi bogatstvo. Naravno, to je samo legenda, čak vlada i mišljenje da ga treba držati na ulazu kako bi odmah pri ulazu u kuću ili stan preuzeli pozitivnu energiju od stabla ovog drvceta. Naravno, njega je najbolje u stanu držati na nekom mjestu gdje je zasjenčeno, gdje nije izloženo direktnoj svjetlosti, jer u protivnom doće do crvenila listova. Znači, negdje se nađe neki kutak u kojem ima indirektnog svjetla. Inače ga nije potrebno rasađivati svake godine, već svake treće, četvrte, pa i pete godine, jer ono je apsolutno nezahtjevno drvo, odnosno biljka. Nije potrebna ni neka velika prihrana, možda jednom godišnje prihraniti je nekim đubrivom za kaktuse, jer i drvo novca spada u sukulente. Inače, ono od septembra pa do proljeća ulazi u fazu mirovanja, a stariji primjerci ove biljke cvjetaju
bijelim ili crvenkastim cvjetovima. Evo ovu saksiju sam stavio uz stubište tako da je na ulazu, a isto tako nije izložena direktnom suncu, direktnoj svjetlosti. Kada želimo da ga razmnožimo jednostavno, jedan listić treba položiti na suvu zemlju i za 15 dana on će pustiti žilice. To je bukvalno najjednostavniji način razmnožavanja. Ovdje je jedan listić vjerovatno sam pao i iznikla je nova biljka, novo drvo novca. Dakle, ako želite da steknete bogatstvo, posadite ovo drvo, stavite ga na ulaz i nemojte se uzdati da ćete na taj način zaraditi pare. Bez rada nema novca.